Rat je nastavak politike drugim sredstvima. Ta se izreka gotovo uvriježeno pripisuje Vladimiru Iljiću Lenjinu, ruskom revolucionaru, političaru i filozofu, zlehudom komunistu i boljševiku. No, nahodimo je jasno formuliranu u knjizi Rat, koju napisao je Nijemac Karl, ali ne Marks, Lenjinov ideološki otac, nego Karl von Clausewitz, njemački vojni strateg i pisac. Rečena von Clausewitzeva knjiga objelodanjena je 1832. gotovo 4 desetljeća prije Lenjinova rođenja. Iz toga jasno proizlazi da je dotičnu izreku Lenjin prepisao, prisvojio, oteo, a sve u slovu i duhu komunističke navade revolucionarnog otimanja i prisvajanja vlasništva te krivotvorenja povijesti i njojzi vlastite istine. S takvim krivotvorenjem bijasmo suočeni u ožujku 2013. kada je Zoran Milanović, onodobni predsjednik stranke izrasle na tradiciji Saveza komunista Hrvatske i ujedno predsjednik hrvatske vlade, izjavio da Finska, za razliku od Hrvatske, nije nikad imala građanski rat. Iz suriječja iliti konteksta bijaše posve jasno da Milanović nije mislio na Drugi svjetski rat, kada su ratna zbivanja u Hrvatskoj zaista nosila mnoga obilježja građanskoga rata, nego je bivši slučajni premijer neslučajne i u ratu izborene države aludirao na to da je Hrvatska u razdoblju od 1991. do 1995. prošla kroz građanski rat. Nije ovdje toliko važno to što se Milanović iskazao neznalicom i neupućenikom glede dobro poznatih povijesnih činjenica da su Finci u 20. stoljeću zapravo imali građanski rat i k tome 2 oslobodilačka rata protiv Sovjeta predvođenih boljševicima. Valja bez krzmanja jasno ustvrditi da je rat koji se u Hrvatskoj vodio od 1991. do 1995. bio osmišljen i pokrenut izvana, s područja koje ni zemljopisno ni politički ne pripada Hrvatskoj. Naime, dotični su rat prouzročile osvajačke težnje koje su potekle iz Srbije, kako idejno programatski, tako i u pokušaju vojne provedbe. Zaista, nije moguće utemeljenim argumentima zanijekati činjenicu da se paravojnim srpskim postrojbama u krajnjoj instanci zapovijedalo iz Beograda, iz vrha takozvane Jugoslavenske narodne armije, koja se u stvari pokazala srpskom vojskom u službi ostvarenja imperijalnih velikosrpskih planova. Tomu ne proturječi ni okolnost da je dotični rat u Hrvatskoj imao, zbog oružane pobune dobrog dijela ili, bolje rečeno, lošeg dijela domaćih ili hrvatskih Srba i neka popratna, sekundarna obilježja građanskog rata. No znatno skandaloznijom od spomenute Milanovićeve izjave valja smatrati onu koju je izrekao potkraj iste godine, listopada 2013. kada je u sebi svojstvenome spoju nepromišljenosti i bahatosti sugerirao da su zapravo Hrvati izazvali rat i agresiju zato što su uskratili Srbima njihova manjinska prava. Naime, zastupajući uvođenje ćirilice u Vukovar, Milanović je izjavio kako neće dopustiti da se ruše temelji društva koji su građeni uz uspone i padove proteklih 20 godina, te je značajno dometnuo, citiram, možda prije svega prava manjina, jer mi smo zbog toga ušli u rat, zbog toga smo napadnuti. Treba usuprot Milanoviću, koji je gubitkom čitava niza izbora kažnjen za svoje pseudointelektualne egzaltacije, nedržavničke riječi i nedomoljubne postupke, kazati da u Hrvatskoj nisu bila ugrožena prava manjina, ni u vremenu koje je prethodilo ratu i agresiji, ni nakon hrvatske vojne pobjede i integracije svih okupiranih područja u pravni poredak Republike Hrvatske. Jer da su kojim slučajem u Hrvatskoj bila ugrožena prava onih koji nisu Hrvati,
Razumno je pretpostaviti da bi se pobunili uz dio Srba i pripadnici drugih navodno ugroženih manjina. A zbilo se upravo suprotno. Bošnjaci i Albanci, Nijemci i Austrijanci, Česi i Slovaci, Makedonci i Bugari, Ukrajinci i Rusini, zatim Talijani, Albanci, Romi i drugi članovi manjinskih zajednica stali su u obranu svoje domovine Hrvatske. Također, što je osobito važno istaknuti, i nezanemariv priličan broj Srba je branio Hrvatsku, svoju domovinu, od velikosrpske agresije. Mnogi su pritom ranjeni ili poginuli, mnogi su bili zarobljeni i prošli strahote srpskih koncentracijskih logora. Već i zbog toga, ali i zbog drugih razloga, nije utemeljeno govoriti o srpsko-hrvatskome ili hrvatsko-srpskome ratu, ni o nekakvu vjerskome ratu pravoslavaca protiv katolika, niti o bilo čemu sličnom. Jer bio je to rat između onih koji su se dali u nesmiljenu vojnu agresiju na Hrvatsku i onih koji su je, kao svoju domovinu, hrabro i sebedarno branili. Stoga je za obrambeni rat koji se u Hrvatskoj vodio od 1991. do 1995. jedini prikladan naziv, gledano iz naše hrvatske perspektive, Domovinski rat. Svaki bi se drugi naziv iskazivao većom ili manjom tendencioznošću i neobjektivnošću. Valja nam ustrajno i neumorno promicati istinu o Domovinskome ratu, tome veoma teškom i izuzetno važnom u pogledu državne konstitutivnosti i obrane domovine, dijelu hrvatske povijesti. Vrijedi istaknuti to da Domovinski rat zavređuje dostojnije vrednovanje kako bi Hrvatska na njegovim temeljima u punini nacionalnog ponosa i identitetske samosvijesti nastavila graditi vlastitu budućnost. Domovinski rat je doista, kao što nam protekloga rujna govoraše s predizbornih plakata dr. Zlatko Hasanbegović, temelj na kojemu je nastala slobodna i neovisna Republika Hrvatska. Jedan je temelj, 30. svibnja 90. 5. kolovoza 95. Mogli smo pročitati na rečenome predizbornom plakatu. Zaključit ćemo riječima oca domovine dr. Ante Starčevića. Samo je onaj rat naplaćen kojim narod dobiva svoju slobodu.